Strategija je jedan od najznačajnijih dokumenata lokalne zajednice te definiše smjernice njenog razvoja za određeni period sa procijenjenim finansijskim sredstvima potrebnim za realizaciju strateških ciljeva, prioriteta i mjera sa navedenim izvorima finansiranja. Izradu strategije općine Kakanj za period od 2021. do 2027. godine odabrani općinski razvojni tim započeo je prije godinu dana, a na osnovu jedinstvene metodologije, odnosno Zakona o razvojnom planiranju i upravljanju razvojem Federacije Bosne i Hercegovine. Nakon završene prve faze, odnosno izrade strateške platforme, a to je jedna od najznačajnijih faza u izradi strategije, mi smo shodno uredbi o izradi strateških dokumenata Federacije Bosne i Hercegovine bili obavezni i objavili smo taj dio dokumenta na web stranici općine Kakanj. Zatim smo dostavili službi za razvoj vlade Zeničko-Dobojskog kantona na usklađivanje sa strateškim dokumentom strategije Zeničko-Dobojskog kantona. Na javne konsultacije u trajanju od mjesec dana smo dostavili, objavili na web stranici. Neki od zainteresiranih strana su imali primjedbi, sugestija i dostavili su koji smo mi one najkvalitetnije ugradili u taj dio strategije, odnosno u stratešku platformu. Nacrt strategije razvoja općine Kakanj za period od 2021. do 2027. godine općinski razvojni tim definisao je prije mjesec dana implementacijom svih 7 predviđenih faza strategije. Realizacijom strateških razvojnih projekata u oblasti ekonomije i društvenog razvoja, zaštite okoline i prostornog planiranja, ističu iz općine, namjera je izgraditi proizvodne kapacitete, rekonstruisati i proširiti sistem daljinskog grijanja, unaprijediti turističku i sportsko-rekreativnu infrastrukturu, modernizirati putnu i drugu infrastrukturu, intenzivirati razvoj poljoprivrede i drugo. Ja ovim putem apelujem i pozivam sva pravna, fizička lica, nevladin sektor i sve ostale zainteresirane strane da u ovom periodu konsultacija koji traje 30 dana, odnosno do 6.5. tekuće godine, da iskažu svoju volju i kroz svoje primjedbe, prijedloge, sugestije dostave nam na način kako smo mi to u obavijesti koju smo objavili na web stranici dostavili i da, kako sam već rekao u uvodnom dijelu, da nastoje poboljšati ovaj strateški dokument koji je vrlo bitan kako za općinu Kakanj, tako za privredu i ostalo sve što se tiče u Kakanju. Nakon završenih javnih konsultacija, nacrt strategije bit će pretočen u prijedlog strategije razvoja općine Kakanj za period od 2021. do 2027. godine, te dostavljen općinskom vijeću na razmatranje i konačno usvajanje.